Jedni su možda imali priliku već čuti, dok drugi ne. Uglavnom, odnosi se na domaćina narednog 12. krajiškog teferića. To je mjesna zajednica Mala Kladuša. 2015. godine teferić će se proslavljati u mjesnoj zajednici Čaglica, a dok ćemo ga, ako Bog da, 2016. godine slaviti u mjesnoj zajednici Glinica. A evo sada je vrijeme da krenemo sa pjesmom i igrom. Za sami početak našeg današnjeg druženja započinjemo sa nastupom domaćina, i to kulturno-umjetničkog društva Todorovo. Oni nas časte sa koreografijom pod nazivom Todorovsko kolo, a nakon toga odmah nastupaju i mlađi članovi KUD-a sa koreografijom Bosna. Pa idemo jedan aplauz za domaćina.
duša u tvom zagrljaju, ja ću pjevat mlado Paraštraju. Malo mjesto, a veliko ime, njega od nafta, donosi se stime. To je moja velika kladuša, ona nam je i srce i duša. To je moja velika kladuša, ona nam je i srce i duša. Hvala lijepo, to je bilo od mene. Sretno. Dakle, direktor vaša škola domaćin 12. krajiškog Teferića. Vidimo određene radove. Šta vaša škola dobija organizacijom i kako teku pripreme za istu? Ja vam se prije svega zahvaljujem na dolasku, a što se tiče domaćinstva, prvi put se održava na lokalitetu mjesne zajednice Mala Kladuša, a preciznije znači plato ispred škole Sejačević Grahovo. Ono što očekujemo da profitira škola, to jest učenici, jeste da poboljšamo uslove znači samog rada u školi i prije svega zdravstveni onaj dio, to jest da saniramo sanitarni čvor koji je dotrajao, a u cilju toga znači su radovi već otpočeli davno prije zakazanog datuma. Tako da bi prilikom otvora samog Teferića moglo se i vidjeti šta se je to do sada uradilo. Što se tiče dodatnih nekih radova, tu su još planirane neke sitnije stvari poput saniranja određenih dijelova koji su baš u nekom katastrofalnom stanju. Ali u svakom slučaju bilo kakav projekat će doprinijeti učenicima, to jest radnom osoblju i svima znači koji imaju dodira sa školom. Thank you.